Zastupnica Vesna Nađ postavit će ga predsjedniku Vlade Andreju Plenkoviću. Izvolite. Zahvaljujem. Poštovani predsjedniče Vlade, jasno je da vaša vladajuća većina izglasava zakone onako kako ih Vlada predlaže i da se odbijaju svi prijedlozi zakona oporbe, makoliko oni bili kvalitetni i konstruktivni. Tako ste i odbili naš prijedlog zakona, znači Kluba zastupnika Socijaldemokrata, o iskorištavanju punog potencijala konoplje. Legalizacijom i liberalizacijom konoplje sa udjelom većem od 0,2% THC-a u poljoprivredi, industriji, građevinarstvu, zdravstvu stvorila bi se legalna radna mjesta i ogromni porezni prihodi za državu, a istovremeno bi se smanjili troškovi policije i državnog odvjetništva jer je onako je trenutna zabrana skupa, ali nimalo učinkovita u suzbijanju konzumacije kanabisa i zaštiti zdravlja osobito maloljetnika. Ali iako su iako se zakoni usvajaju u Hrvatskom saboru, pravilnike donose ministri. Prema zadnjim izmjenama zakona o suzbijanju zloupotrebe droga iz travnja 2019. godine, ministar zdravstva bio je dužan u roku od 6 mjeseci od stupanja na snagu izmjena zakona donijeti pravilnik o načinu i mjerilima za davanje odobrenja za uzgoj i proizvodnju konoplje u medicinske svrhe, ali prošlo je 3 godine i pravilnik nije donesen. Pitanje je za vas, jeste li svjesni da ministar zdravstva nije poštovao rok koji je u svom prijedlogu zakona utvrdila vaša vlada, izglasala vladajuća većina i tako pokazao nezainteresiranost za te gobe teško oboljeli građana ili je razlog nedonošenja pravilnika neke druge prirode? Hvala lijepa. Izvolite.